Obaveza prema hrvatskom stvaralaštvu. Oni, a ti pružatelji, a posebno dominantne producent International Academy of Animation in 2009. Also, I would like to mention that your creative... Dozvolite li mi da vam predstavim našeg dobitnika nagrade za životno djelo ove godine. To je čovjek koji nije bio nikada u Zagrebu, koji nije nikada svoje filmove slao na festivale jer nije radio festivalske filmove. Ali je on osoba, autor, izuzetno važan za umjetničku animaciju. To je autor dugometražnih filmova, prvenstveno dugometražnih i nekoliko serija, gospodin Ralph Bakshi iz Amerike. Nažalost, ni on zbog svojih godina nije više mogao doći u Zagreb, ali nam je...